donio sam ovaj zahtjev koji smo uputili Hrvatskom saboru. I na tom zahtjevu smo nabrojali imena ljudi, članova naše stranke, koji su izgubili život u nerazjašnjenim okolnostima. Dakle, nismo utvrđivali da li ih je vlada ili neko iz vlade ubio, ali tražili smo od Hrvatskog sabora istinu. I tražimo i sada za najnovije događaje, kao i za one od 45. Zato postoje ovo tijelo. Ili toga neko nije svjestan. Zato postoje parlament. Da da odgovor pred svojim narodom na ovo. I ne možemo sad reći da nismo u tome nepogrešivi. Jest. Naveli smo od ubojstva, ovako zahtjev piše, Hrvatskom odboru za ljudska prava. Zahtjev za zauzimanje stava odbora glede nerazjašnjenih ubojstava. Evo ovako. Od ubojstva pokojnog do predsjednika Hrvatske stranke prava, gospodina Ante Paradžika, izvršena su mnogostruka ubojstva članova i dužnostnika Hrvatske stranke prava pod nerazjašnjenim okolnostima, od kojih navodimo sljedeće. Pa smo naveli pokojnog Ivana Bebića, koji je ubijen u Črnomercu, pa smo naveli pokojnog Miroslava Martinovskoga, koji je ubijen u Kutini, pa Darka Rušanca, također u Rovinju izgubio život, zapravo u Vinkovcima, Vladu Kneževića u Vinkovci je izgubio život, pa pokojni Ivo Bošnjak. Mi smo također naveli da od izbora 2. kolovoza 92. do danas se desilo niz drugih nerazjašnjenih ubojstva pripadnika HSP-a od kojih navodimo. Pa navodimo poimence od Blaža Kraljevića, Marija Medića, Osmana Maksića, Sahde Delića, Marka Stjepanovića, Vinka Primorca, Ivana Granića, Gordana Čuljka, Rasima Krasničija, Stojana Vujnovića Srbina, Roberta Tupeka, Sašu Ilića, Dinku Figađa, Zdravka Trošina. I onda dolazimo na ovaj sporni detalj. Ja ću vam pročitati navod u vezi Zdravka Trošelja, predsjednik Hrvatske stranke prava u Našicama. Atentator na njega pucao iz puške prije 20 dana, oštećen namještaj u kući. Evo, tako stoji uz njega. I ispod njega stoji ovako. Podmetnuta eksplozivna naprava pod automobil kojim se vozio tajnik podružnice HSP Osijek. Uništen automobil. Tajnik se zove Željko Đapić. A ovo nije stvar da ja vama odgovorim ko ih je ubio, nego je stvar za istragu koju smo mi tražili od Hrvatskog parlamenta daleko prije nego što je došlo ovo izvješće u Hrvatskom parlamentu 12. listopada 1992. godine. A tko ih je ubio? Ovdje je Vrpca. Ovdje su oni koji su izvršili zločin, koji su ubili u Kruševu i prolili hrvatsku krv 9. kolovoza 1992. godine. Tu su izjave jednog od sudionika, jednog od atentatora, jednog od zločinaca, kojem je progovorila savjest. Gospodo, kad govorimo o žrtvama rata i poraća, ovo nećemo moći izbjegnuti. Ja ću dati ili Hrvatskom zastupničkom domu, ili Odboru za unutarnju sigurnost, neka izvole čuti opis detaljan kako su izvršili zločin i tko su sudionici zločina u Kruševu na putu iz Mostara u Ljuboški. Ko je imao pravo proliti hrvatsku krv? Ja vas pitam. Ali to je u Bosni i Hercegovini, moram samo upozoriti. To jest da se dogodilo u Bosni i Hercegovini, ali su dovedeni u Hrvatsku, u Split na obdukciju. I zato to ima veze i sa današnjom Hrvatskom. Mi želimo dakle da se samo utvrdi činjenice, istina, da bi onda kad govorimo međusobno pomirenje, da ne budu pomireni krivi sa krivima, već da se vidi čija je krivica i dokle je krivica i da se onda takva krivica ne procesuira, ne goni i kazni, ali da se utvrdi i zbog nas i zbog povijesti. Jer budemo li ovakvi bili, benevolentni prema događajima, ne samo od prije 45 godina, nego od jučer, onda to nije nikakvo pomirenje. Onda je to raskol. Onda je to vladavina mraka i najcrnijeg terora. Dajmo pravo i onima
i koji ne mogu u svoje ime govoriti, da preko nas progovore. Žrtve. Moram malo koje na vrijeme. Su isto pale za Hrvatsku. Gospodine Paraga, malo na vrijeme moram upozoriti. Ovo iznosim samo zbog toga da budemo istinoljubivi i da idemo stvarno onoj vrsti pomirenja koja može spasiti hrvatsku naciju. A ne onoj vrsti pomirenja gdje će biti razgovor gluhi. Ja vas molim, mi ćemo jedno govoriti, jedna strana vlasti, drugo će govoriti oporba, a na kraju ćemo raditi kao da ništa nije ni bilo. Ja vas molim samo da ono što se u institucijama države radi, nema potrebe da mi ponavljamo sada ovdje. Ja ovo govorim zbog hrvatskog naroda, čiji sam ja zastupnik i želim da se sa tim upozna. Želim za utvrđivanje istine. Hvala. Hvala.